Dobar dan i dobrodošli u još jedan vrlo koristan masterclass koji za sve nas organizira divna ekipa iz Um, tijelo, zdravlje. Naša današnja tema je kako prevladati strah, a moje ime je Ines Jukić. Prije nego što uronimo u današnju vrlo korisnu temu i vrlo primjenjivu na životne situacije, zamolit ću vas sve da se udobno smjestite i trenutno, samo na trenutak, prekinete sve što radite. Kuhate, peglate, spremate ili samo sjedite i slušate. Samo sjedite i zatvorite oči. Trenutak potpunog mira. Zatvori oči i samo osjeti cijelo tijelo. Osjeti da dišeš i osjeti da si živ. I zatim sve misli, sav nemir koji ti se mota po glavi, sve obaveze, moram ovo, moram ono. Samo sve ćemo izdahnuti kroz usta van 3 puta, a udasi će biti na nos. Usklađujemo dah, pripremni izdah, sada. I zatim udah. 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 Odlično. I zatim samo osjeti u sebi potpunu jasnoću i mir. Barem na trenutak. I dopusti da se ta jasnoća i mir prošire po cijelom tijelu. Zatim spoji dlanove, protrlja ih. Tople dlanove stavi na svako oko, kružnicama prema unutra, kao da masiraš oči. I zatim otvori oči u tamu dlanova i dlanove poput prozora. Mali početak kako bi samo sve ono što nam se mota po glavi, sve informacije, sve misli, sve obaveze, samo na tren stavili po strani kako bi mogli uistinu čuti ono o čemu ćemo danas pričati. A ono o čemu ćemo danas pričati je jedna vrlo korisna tema, a tiče se toga kako prevladati strah. Primijetili ste da živimo u vrlo zanimljiva vremena i da se stvari mijenjaju. I to je jednostavno tako, stvari se mijenjaju. Međutim, kako se stvari mijenjaju, tako vrlo često to prati i strah. Jer gubimo staro tlo pod nogama i dešavaju se neke nove stvari. Strah je vrlo prirodan. Stoga, upravo naša tema je kako to prevladati i kako se sa time nositi. Prije nego što se dotaknemo samog straha, trebamo reći da ovu promjenu koja se događa prati i znanost. Već unazad nekoliko desetljeća znanost zapravo opisuje, pogotovo znanost epigenetike, da mi nismo oni koji se slučajno igrom neke sudbine ili igrom genetike razboljevaju, već da smo mi akteri, svjesni akteri ili malo manje svjesni, svoga zdravlja ili svoje bolesti. Epigenetika je pokazala da geni su kao jedan nacrt. I sad, da li će se oni aktivirati, zavisi u okolišu u kojem se nalazi. Najpoznatiji epigenetički pokus je kada su stavili identične gene u različitu okolinu i ti geni su ispoljili neke potpuno drugačije manifestacije. Što zapravo je jedna dobra vijest. Znači da mi nismo žrtve naših gena, već da mi sa okolinom, okolina je sve ono što mi percipiramo, pazite, mi percipiramo okolinu. Mi identičnu okolinu možemo percipirati kao ugodnu, kao neugodnu, kao strašnu,
kao nešto što nam prijeti i ovisno o tome kako mi percipiramo, takvo će se stanje stvarati u tijelu. Znači, mi itekako kroz svoju percepciju i ovladavanjem iste možemo utjecati na vlastito zdravlje. E sad, ajmo pogledati strah. Strah je, pa možemo reći, jedan instinkt, jedna od osnovnih emocija koja na neki način je pohranjena u amigdali. Amigdala je ono što se naziva životinjski mozak, onaj dio mozga koje imaju i životinje. I to je jedan vrlo koristan instinkt koji nam čuva život, koji nas brani. Jer recimo, nekada davno, ako bi nas napao medvjed, naše srce bi počelo brže kucati, naš dah bi postao brži, pluća bi se rastvorila na jedan poseban način kako bi više kisika došlo. Počeli bi se lučiti hormoni, adrenalin, zatim kortizol. Zapravo, kao da tijelo, kao kad vozite auto pa stisnete gas. Na isti način se tijelo aktivira, stisne gas da možemo ili boriti se ili bježati. Jer to je zapravo što nam poticaj straha govori. Opasnost je, bori se ili bježi. I to je odlična stvar jer nam može spasiti život. Međutim, u današnje vrijeme vrlo često opasnost koja je oko nas je na neki način potmula. Ona je tu, ona je stalna i nije nešto protiv čega se možemo boriti ili nije nešto protiv čega, od čega možemo bježati. I što se dešava? Naš živčani sustav ne prepoznaje da li je to nešto protiv čega se mi možemo boriti i od čega možemo bježati, ili je situacija drugačija. On reagira uvijek isto. Ako mi osjetimo strah, osjetimo opasnost, uključit će se ono što se naziva simpatički živčani sustav. Postoji parasimpatički i simpatički način rada živčanog sustava i oni bi trebali biti u skladu, u ravnoteži. Parasimpatički živčani sustav obnavlja tijelo. U njega ulazimo kada smo u odmoru. Međutim, simpatički način rada živčanog sustava aktivira tijelo. On je taj bori se ili bježi instinkt. I šta se dešava? Naravno, kada se trebamo boriti ili bježati, u našem tijelu, koje je vrlo inteligentno, sve je podređeno tome. Kao što smo rekli, srce brže lupa, pluća se rastvaraju, dah je brži, pliči, ali kako se pluća rastvaraju na jedan poseban način, više kisika dolazi. Počinje se otpuštati glukoza u krv, počinje se davati poticaj mišićima, rukama i nogama, da možemo ili bježati ili boriti se. I prekidaju se one stvari koje trenutno nisu najnužnije za borbu ili bijeg, poput razne obnove organa, izgradnje organa, poput probave. I to je u redu za jedan kratak period, kada mi stvarno moramo bježati ili kada se trebamo boriti, što više to nam može spasiti život. Međutim, ako mi mjesecima funkcioniramo pod gasom, naše srce brzo lupa, naš tlak se povisuje, naš dah je plitak, probava je lagano prekinuta, izgradnja organa nije baš kako bi trebala biti, jer poručujemo tijelu, ej, u opasnosti smo, nemamo sad vremena raditi nekakve trivialne stvari, moramo se pobrinuti da preživimo. Ako smo cijelo vrijeme u tom načinu rada, naše tijelo će početi lagano trokirati. I to je neminovno. Upravo znanost povezuje kako previše simpatičkog načina rada živčanog sustava, a mi možemo percipirati da smo u opasnosti ako se šef izdere na nas i onda to držimo u nama. Možemo percipirati da smo u opasnosti ako imamo neskladne odnose u obitelji. Znači, cijelo vrijeme kad mi osjećamo, ajoj, moramo se nekako obraniti, kad osjećamo lagani stisnutost u nama, aktivira se simpatički način rada živčanog sustava. I šta se dešava? Nakon mjesec, dva, tri, počinju lagane neravnoteže u tijelu, jer tijelo nije dobilo dovoljno obnove. Naš imunitet je jedan od prvih koji pada u tom slučaju. Znači, imunitet pada, mi smo podložni svemu. I polagano se počinju javljati
ili ekcemi, ili alergije, ili nekakve glavobolje, ili jednostavno osjećaj nismo dobro. I ako i dalje ostanemo u simpatičkom načinu rada živčanog sustava, te neravnoteže će se povećavati, povećavati i povećavati. Izuzetno je važno znati da iako bi trebala biti ravnoteža između simpatičkog i parasimpatičkog živčanog sustava, ljudsko tijelo kao da je to zaboravilo raditi. Recimo, kod životinja je to još uvijek razvijeno. Imamo recimo jednu gazelu koja sad lijepo pase travu ili što već gazele jedu. Imamo lava. I lav počne juriti za njom. Ona ga skuži, upalio je se simpatički način rada živčanog sustava, srce brže lupa, probava se prekida, sve odmah ide u njihove ruke i noge i počne brzo, brzo trčati. Ako uspije pobjeći lavu i kad uspije pobjeći, lav odustane, ona vidi da više nema opasnosti i samo lijepo nastavi jesti kao što je prije jela. Nije da će otići do drugih gazela i pričati: joj, kuku, lele, šta se meni desilo, ovo je prestrašno, nikad više neću ići na tu livadu, i to još pričati tjednima. E, znaš šta se meni desilo. Međutim, ljudski um kao da to ne zna. Recimo, šef se izdere na nas na poslu ili neke kolege, ne slažemo se sa njima i nas to stisne iznutra. Mi dođemo doma i još uvijek smo stisnuti iznutra. Djeca naprave nešto ili naš partner kaže nešto na što inače ne bi reagirali, ali mi iz te stisnutosti reagiramo. Osjećamo se i dalje kao da nas napadaju. Jer kada smo mi u simpatičkom načinu rada živčanog sustava, kada postoji taj jedan unutarnji strah, jedna unutarnja tjeskoba koja se manifestira baš kao taj osjećaj stisnutosti, tada mi imamo dojam kao da nas cijeli svijet želi napasti. Zašto? Jer kada smo mi u strahu, kada smo mi u tjeskobi, mi smo u modu žrtve. Ako smo mi u modu žrtve i ako promatramo svijet kao žrtva, svaka potencijalna stvar, svaki potencijalni događaj, svaka potencijalna osoba je napadač. Svaki događaj je neki događaj koji će nas oštetiti na neki način kojeg se bojimo. I na taj način polagano propuštamo prave prilike u životu, jer se bojimo. Odnosi su nam lagano poljuljani, jer mi na sve reagiramo iz te stisnutosti. Oni žele meni nažao napraviti. I to nije nešto što mi svjesno mislimo. Nije da svjesno mislimo da nam naša djeca ili naš partner žele nažao. Ali na jednoj podsvjesnoj, na jednoj nesvjesnoj razini, naš živčani sustav, ako je u simpatičkom načinu rada, šalje te poticaje. Oni mi žele nažao. I mi se onda branimo. Mi reagiramo. Na tu našu reakciju mi uključimo njih da i oni uđu u simpatički način rada živčanog sustava i tu nastane rusvaj. I tako se cijeli naš život, uključujući naše fizičko tijelo, polagano degradira. E sada, što napraviti? Pa prvo je jako važno da znamo kako prebaciti naš živčani sustav iz simpatičkog načina rada u parasimpatički način rada. I sad primijetite da kod nas kao da smo izgubili taj instinkt, kao da ne znamo to više tako dobro raditi instinktno kao što to još uvijek znaju životinje. Međutim, to nije loša vijest. To znači da mi to trebamo napraviti svjesno. Ovo je jako važno, znači ponovit ću. Mi to trebamo napraviti svjesno. Ovo je ogromna prilika za učenje. Ovo je ogromna prilika za ovladavanjem našom energijom, za povratak našoj osobnoj moći koja je u nama, da znamo da svaku prepreku možemo preći sa smiješkom i da u svakom događaju pronađemo lekciju i naučimo nešto od nje. Jer ako smo mi u strahu, svi događaji koji nam dolaze bit će prijetnja. Mi nećemo moći vidjeti lekciju, mi nećemo moći vidjeti priliku. Ne samo to, ako smo mi u stalnom strahu, polagano taj adrenalin je taj koji, ajmo reći, stisne gas u tijelu. I onda kako bi se taj gas održao, se počinje lučiti kortizol. Stvari su malo kompliciranije, ali sad pojednostavljujem potpuno. Znači, počinje se lučiti kortizol.
Kortizola ako ima jako puno u tijelu, on se počinje hvatati na receptore za mozak. Na mozgu. Znači, počinje se hvatati na receptore na mozgu. I šta onda radi? Određene dijelove mozga koji su zaduženi za učenje, koji su zaduženi za nova iskustva, on kao da ih polagano jede. I mi doslovce nemamo više sposobnost vidjeti u nečemu priliku, već vidimo samo prijetnju. Doslovce naš mozak se promijeni. I to je ona fascinantna stvar. Znači, kao da si više ne možemo pomoći. Mi smo stalno zarobljeni u krugu. Ja sam žrtva, sve vani je prijetnja. Može biti na više svjesnoj ili na manje svjesnoj razini. Što je nešto dublje u podsvjesnom ili nesvjesnom, to može na snažni način zapravo upravljati našim životima, jer mi to ne vidimo. I zato je jako, jako važno to osvijestiti. Jedan od dobrih pokazatelja da vam je kortizol zapravo pojeo na neki način te dijelove mozga koji su odgovorni za novo učenje, koji su odgovorni za novo iskustvo, koji su odgovorni za prihvatiti situacije kao prilike, je pokazatelj da sindrom jedan koji pokazuje na to je da se ne sjećate snova. Ako se ne sjećate snova, možete biti sigurni da je bar načet taj dio mozga. E sada, to nije tako strašno, zato se to može vrlo lako obnoviti. Ali kako? Potrebno je, pa između ostalog, potrebno je naravno imati uravnoteženu prehranu. Odlična stvar je MCT ulje koje upravo obnavlja te dijelove mozga koji su odgovorni za novo učenje. Znači, popiti recimo žličicu do dvije MCT ulja, to je derivat iz kokosovog ulja i lako se može nabaviti, samo odguglate MCT, velikim slovima, ulje. Također meditacija, također svjesno uključivanje parasimpatičkog živčanog sustava. Pa ajmo vidjeti kako se on može uključiti. Parasimpatički živčani sustav se može uključiti na nekoliko načina. Jedan od načina je aktivacijom nervusa vagusa. Nervus vagus je živac lutalac u prijevodu koji je glavni aktivator parasimpatičkog živčanog sustava. Kako njega aktivirati? Jednostavno, možemo ga podražiti smijanjem. Znači, možete se na silu krenuti smijati. Ha, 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 ha. I baš smijati se onako od srca. Polagano će se uključiti parasimpatički živčani sustav. Možete pjevati. Grleno, glasno pjevanje uključuje parasimpatički živčani sustav. Možete krenuti disati dah sa šumom. Kako se diše dah sa šumom? Ajmo isprobati. Zatvorit ćemo oči. I samo osjeti dah. Diši na nos. I zatim osjeti kako počinješ stvarati lagani šum u grlu, iako dišeš na nos. Lagani šum u grlu, iako dišeš na nos. Kao da su ti se glasnice u grlu približile. I čuje se jedva čujan, nježan šum, koji malo podsjeća kao kad nađete školjku na plaži pa ju stavite na uho i slušate onaj šum valova. Odlično. Dopusti da ti sva pažnja ide na taj šum. Još jedan udah. Izdah. I otvori oči. Super. Ok, znači ovo su tri jednostavna načina na koje možete uključiti nervus vagus. Također, ako želite malo dublje pokušati isprobati jednu tehniku kojom možete dosta brzo iz simpatičkog sustava otići u parasimpatički sustav i može se upotrijebiti na licu mjesta, dakle
nije potrebno da sjedite ravne kralježnice, možete samo osjetiti da vas je nešto jako, jako prepalo ili da osjećate tjeskobu, da osjećate pritisak u prsima, da osjećate laganu paniku. Ako to osjetite, samo krenite disat na određeni način. Isprobat ćemo trenutno u sjedećoj poziciji pa ćete ponovo zatvoriti oči. Osjeti kralježnicu ravnu i osjeti dah. Slobodno možeš uključiti onaj dah sa šumom. Dišeš na nos, ali i dalje slušaš šum u grlu. I zatim ćemo krenuti disati. Udah 4 sekunde, izdah 4 sekunde. Pripremni izdah. Sada usklađujemo dah. Zatim udah 2, 3, 4, izdah 2, 3, 4. Udah 2, 3, 4, izdah 2, 3, 4. Udah 2, 3, 4, izdah, 2, 3, 4, nastavi. Zatim ćemo disati tako da udahnemo 4 sekunde, držimo taj udah 4 sekunde, izdišemo 4 sekunde, držimo izdah 4 sekunde. Usklađujemo dah, izdah svi sada. Udah 2, 3, 4, drži 2, 3, 4. Izdah 2, 3, 4, drži, 2, 3, 4, udah, 2, 3, 4, drži, 2, 3, 4, izdah, 2, 3, 4, drži, 2, 3, 4, udah, 2, 3, 4, drži, 2, 3, 4, izdah, 2, 3, 4, drži, 2, 3, 4, nastavite. Broj točno sa nježnim fokusom. Slušaj šum daha. Primjećuj tišinu kad držiš dah. I zatim pusti sve. I kad si spreman, otvori oči. Odlično. Kao što možete primijetiti, već sama pažnja na dah vas primiri. Vas uvede u neki mir. Iako sve ove vježbe izgledaju dosta benigno, dosta jednostavno, kao ja sam sad tu nešto u strahu i ako počnem pjevati ili ako počnem disati će mi biti bolje. Međutim,
Nemojte nikad misliti da jednostavne stvari ne mogu upaliti. Vrlo često jednostavne i potpuno besplatne stvari itekako mogu pridonijeti našem zdravlju. Najvažniji je naš trud, najvažnija je naša volja da želimo nešto promijeniti. Jer ako osjećamo tjeskobu, ako osjećamo strah i budemo samo žrtva, jao jadan ja, osjećam tjeskobu, osjećam strah i ništa po pitanju toga ne poduzimamo, tada ćemo ostati u strahu i tjeskobi. Znači, probajte jednu od ovih tehnika i vidjet ćete koliko imaju snagu. Dah, inače, je izravno povezan sa našim živčanim sustavom i ima veliku, veliku moć. Jer kao što kad uđemo u neku situaciju, recimo, kada nas je strah, naš dah se promijeni. Kada smo ljuti, naš dah se opet promijeni. Kada smo zabrinuti, naš dah se opet promijeni. Baš kao što živčani sustav utječe na naše otkucaje srca, na naš dah, mi utječući na naš dah možemo utjecati na živčani sustav. Znači, ako mi osjećamo strah i pritisak, počnemo plitko disati, ako produljimo dah na 4 sekunde, udah, 4 sekunde, izdah, već će nas to primiriti. Ova tehnika je toliko moćna da ju upotrebljavaju Navy SEALs, znači američka vojska. Upotrebljava kada su prilike velikog straha, moraju se fokusirati, udah 4, izdah 4, kako bi zapravo reagirali iz fokusa i jasnoće, a ne iz straha. Jer znaju da svaka reakcija iz straha je uvijek pogrešna reakcija, jer ne vidimo zbog straha prave prilike. E sad, još jedno objašnjenje zašto ljudi osjećaju strah možemo potražiti u antropologiji. Antropologija kaže da civilizacije kakve danas postoje, većina njih se odvojila od ženske energije, odvojila se od velike majke. Imamo samo oca, Boga oca, koji je negdje gore. Oče naš koji jesi na nebesima. Znači, negdje gore. Ne možemo do njega, možemo uputiti molitve. Razdvojeni smo od njega, dok majku više ne osjećamo. Upravo postoji jedna drevna tehnika koju su upotrebljavali u Srednjoj Americi, koja je povezivanje sa majkom. Kada se ponovno povežete sa zemljom i osjetite da ste voljeni i da ste podržani, i tada se strah samo topi. Ovo može zvučati dosta apstraktno, međutim kada to isprobate, shvatite to kao jednu vizualizaciju. Kada to isprobate, vidite koliko je moćno. Znači, pozivam vas sada da isprobate drugu tehniku. Da, puni smo tehnika, zato jer ako želimo nadvladati strah, riječi su tu isprazne. Znači, potrebno je napraviti neke akcije. Druga tehnika, za nju je potrebno da se udobno smjestite u ležeću poziciju. Daću vam trenutak da se pripremite, udobno smjestite, legnete, pokrijete. Treba vam biti udobno. I bilo bi idealno da nešto stavite preko očiju, jer potpuni mrak također aktivira parasimpatički živčani sustav u skladu sa dahom. Smjestimo se udobno. I samo pustimo sve. Bilo kakvu aktivaciju, bilo kakav trud, bilo kakav napor, samo pustimo sve. Osjećamo kako cijelo tijelo leži i kako puštamo sve kao da je malo dobilo na težini, kao da malo dublje propada u prostirku ili krevet ispod nas. Kao da propada u nježan zagrljaj majke zemlje. Nježan zagrljaj majke.
I baš kao što se dijete osjeća u zagrljaju majke, baš tako i mi osjećamo sigurnost, podršku. Kao da nam majka šapuče: dijete moje, dobrodošlo. Znaj da si voljeno. Znaj da si podržano. Uvijek. I kako slušate ove riječi majke, kao da možete osjetiti na visceralnoj razini, na razini organa, na razini vibracije u organima, kao da možete osjetiti pulsiranje majke. Pulsiranje majke iz njezinog centra. Ritmično pulsira. Ako ne osjetite, zamislite da osjećate. I osjetite kako to pulsiranje kreće obuzimati cijelo vaše tijelo. Cijelo tijelo kao da se otvara, rastvara. I vi zatim jedan dlan stavite na centar prsnog koša. I osjetite kao da pulsiranje majke kroz vašu ruku, kroz vaš dlan prolazi do prsnog koša. I otvara centar prsnog koša. Osjetite svoje srce. Osjetite njegove otkucaje. I krenite usklađivati otkucaje svog srca sa pulsiranjem majke. Pulsiranje koje kao da govori: dijete moje, voljeno si, podržano si, na sigurnom si, potpuno je sigurno, podržano si, voljeno. Dopustite da vaše srce i otkucaj majke postanu jedno. Otkucaj vašeg srca i otkucaj srca majke iz njezinog centra kucaju kao jedno. Znaš da si siguran. Znaš da si podržan. I zatim drugi svoj dlan stavi na područje ispod pupka. I kao da tom području ispod pupka govoriš: hej, u redu je. Sve je u redu. Nema više opasnosti. Možeš se potpuno opustiti, na sigurnom si, hej. Ma opusti se. Opasnost je prošla. Sve je sigurno. I osjetite kao da bubrezi od iza su napravili područje ispod pupka se rastvara.
I kao da i ono počinje pulsirati u ritmu majke. U ritmu majke. Područje ispod pupka, centar prsnog koša, srce i majka pulsiraju kao jedan. Znate da ste sigurni. Znate da ste voljeni. Znaš da je uvijek sve u redu. Sve u redu. I zatim nježno pustiš sve. Osjetiš ponovno cijelo svoje tijelo. Osjetiš to novo stanje u tijelu. Sa jednim udahom prebaciš ruke preko glave. Izduži se. Izdahom zagrli koljena na prsa i lezi na desni bok. I zatim sa udahom podigni se u sjedeću poziciju, spoji dlanove, protrljaj, tople dlanove na svako oko, kružnicama unutra kao da masiraš oči, otvoriš dlanove i oči. Odlično. Znači, ovo je bila druga tehnika, druga malo opširnija tehnika kojom možete prebaciti simpatički u parasimpatički živčani sustav. Ovo je tehnika kad imate mrvicu više vremena, kad recimo idete spavati i osjećate da vas još uvijek nešto stišće iznutra. Što god, ne morate vi misliti da osjećate strah, već jednostavno osjećate da niste baš čisti iznutra, nešto vas malo muči. To je već dovoljno. Napravite ovu tehniku prije spavanja, sami sa sobom. Znači, samo lezite, ne treba vam vođenje, dovoljno je zapamtiti da samo legnem, osjetim da propadam u zagrljaje majke i onda počnem osjećati njezino pulsiranje iz centra. Kad ga osjetim, stavim jedan dlan na centar prsnog koša, osjetim svoje srce i uskladim srce i majku. Kad se to desi, stavim jedan dlan ispod pupka, isto osjetim kako mu šaljem poruke sigurnosti, poruke i sve je u redu, možeš se opustiti. I onda usklađujem pulsiranje tog dijela sa pulsiranjem majke zemlje. I kad se to desi, legnemo i odemo spavati. Ovo može izgledati sad kao nekakva čudna čarolija, ali zapravo ima znanstvenu utemeljenost. Kada mi smirujemo naše otkucaje srca, što zapravo radimo sa ovim, kada ih dovodimo u jednu ritmično, polagano kucanje, pulsiranje, tada zapravo i umirujemo naš živčani sustav. Dovodimo se u parasimpatički način živčanog sustava. Ono što radimo sa dlanom ispod pupka je, kada govorimo o ovom području, sve je u redu, zapravo šaljemo poticaj našim nadbubrežnim žljezdama, koje su jedne od ovih aktivatora da stisnu gas u našem tijelu. Znači, šaljemo poruke, ej, sve je u redu, možeš se opustiti, i polagano se smiruje, znači, taj dio. Nadbubrežne žljezde više ne misle da su u opasnosti, bubrezi više ne vrište, već se opuste. I desi se promjena na parasimpatički živčani sustav. To je izuzetno važno, pogotovo napraviti prije spavanja. Jer ako mi uđemo stisnuti u san, san bi nam trebao biti obnova. I
mi se jednostavno ne obnovimo dovoljno. Probudimo se sljedeći dan i osjećamo se da nismo odmorni, da smo izmoreni nakon toga. Okay? Zato je važno u san ući pod navodnicima čist, ajmo to tako nazvati. Imamo još jednu tehniku za kraj. Ove tehnike koje smo do sada radili je nešto kako možemo svjesno prebaciti simpatički u parasimpatički način rada živčanog sustava. Imamo neke brze tehnike koje možemo na licu mjesta, imamo neke malo dublje tehnike koje dublje uspostavljaju mir, za njih je potrebno neko vrijeme kada imate vremena doma. A sad sljedeća stvar, sljedeća praksa je ona koja će vam pokazati kako zapravo istinski nadvladati bilo koju emociju. Za tu svrhu objasnit ćemo emociju kao jedan, pa ajmo reći, energetski pokret uslijed nas. I sad mi možemo misliti emocije su nešto što nam se dešava. Mi nemamo nikakvu kontrolu nad tim. To je nešto što nas samo lupi, dođe i prođe. Inače, svaka emocija je movere, ne? Kretanje. Svaka emocija bi trebala doći i proći kroz nas. Međutim, vrlo često se zaglavi. Kad se zaglavi? Ako mi imamo puno stisnutosti u nama, dođe neka emocija i mi ju ne znamo probaviti, ona ostane zaglavljena. Šta se desi kada emocija ostane zaglavljena? Emocija prirodno treba teći, treba biti dinamična. Ako ona nije dinamična unutar našeg tijela, tada počne stagnirati, zaglavi se, počne stagnirati i ono što se treba kretati, a prisiljeno je stagnirati, polagano se pretvara kao jednu močvaru. I počne se raditi jedna, hajmo reći, crna kugla energije koja polagano jede našu energiju. I to je nešto što zapravo ne želimo. Jer bilo kakve stisnutosti unutar nas na energetskoj razini znači da će ta mjesta koja odgovaraju, znači ta mjesta na našem energetskom tijelu koja odgovaraju određenim organima, slabije raditi. Neće biti dobra prokrvljenost, neće biti dobra probava tih organa, znači hranjive tvari, otpadne tvari se neće dobro mijenjati i polagano će naše tijelo kopniti. Znači, izuzetno je važno znati se nositi sa našim emocijama. Ako definiramo emociju kao, ajmo reći, energetski pokret, zamislite, većina nas misli da ne može vladati tim energetskim pokretima. Međutim, ajmo vidjeti koliko je to zapravo bedasto razmišljanje. Imamo ruku i imamo pokret rukom. Naravno da vladamo pokretom ruke. Jer da imamo ruku koja stalno ide ovako, mi tim ne vladamo, to bi nam poprilično zagorčalo život. Ne bi li? Ok, dosta. Isto tako, mi imamo energetske pokrete u nama i ako ti energetski pokreti divljaju, mi se osjećamo kao žrtva i mislimo da ne možemo tu ništa. To je potpuno krivo. Mi možemo dopustiti da pokret prođe kroz nas i to je super jer nas svaki energetski pokret, svaka emocija obogati na neki način. Zato smo došli ovdje, želimo različita iskustva, želimo svašta isprobati, pogotovo u emocijama. Međutim, ako se ta emocija zaglavi, mi ju trebamo znati odčepiti, to jest ne dopustiti da se ona zaglavi. Kako to napraviti? Pa, dosta je nespretno to objasniti riječima. U biti nije nespretno, već ako se objasni riječima, to će vam ostati samo na nekom mentalnom planu, na nekoj mentalnoj razini. A znanje sljedeće koje ću vam pokušati predati nije znanje mentale. Znači nije znanje koje treba ostati samo na mentalnoj razini jer tu ne može djelovati. To je znanje koje treba proći kroz sva naša tijela i treba se upaliti u svakome od nas da bi mi to uistinu znali. Inače ostane samo nekakva floskula. Znači, zapravo neću vam ni objasniti šta bi ta vježba trebala raditi da vas ne uvjetujem, već vam jednostavno dati tu praksu i vi ćete ju raditi i vidjet ćete i otkrivat ćete šta se budi u vama. Ako ćete imati bilo kakvih poteškoća, možete me i preko društvenih mreža kontaktirati, pitati je li to u redu ili nije u redu, ali bez brige, ova vježba je
potpuno sigurna. Radili su je već stotine i stotine ljudi, jer na mnogim našim seminarima koje organiziramo sa Supernaturalsom zapravo dajemo tu vježbu i ima jako, jako dobre rezultate. Ova vježba je čak dobra i za djecu, znači čak možete i djeci isto pokazati ovu vježbu. Ok, kako se radi? Radi se tako da se prisjetimo neke emocije, recimo ljutnje. Ajmo uzeti ljutnju. Kako ćemo se prisjetiti ljutnje? Pa najlakše je tako da se sjetimo nekog puta kad smo bili ljuti, zadnji put koji nam padne na pamet, i to sjetimo u tijelu. I onda probamo, prisjetiti se kako je to bilo, probamo osjetiti kakav je to osjećaj, proširimo to po cijelom tijelu i počinjemo pojačavati. Namjerno pojačavamo taj osjećaj. Pojačavamo jako, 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 jače, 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 pojačavamo do maksimuma i onda naglo kažemo stop. Kad kažemo stop, taj osjećaj potpuno treba nestati. Ajmo napraviti metaforu. Ajmo reći da je ljutnja, recimo, zelena boja. I sad, mi potpuno pozelenimo, ko Hulk, od ljutnje. I onda kažemo stop i trebamo postati potpuno prozirni, bez jedne boje. Ok, ajmo isprobati tu vježbu, pa ćemo onda daljna pitanja obraditi. Zatvori oči. Osjeti tijelo, osjeti da si ovdje i sada. I zatim se prisjeti jedne ljutnje. Prisjeti se nekog puta kada si bio ljut. Prisjeti se kakav je to bio osjećaj. Promotri tu situaciju, možda se ponovo i stvarno naljutiš. I sad osjeti taj osjećaj ljutnje. Osjeti ga u sebi, kakav je, gdje se nalazi. Da li mu možeš odrediti neki oblik, neki osjećaj, možda boju, možda miris. I onda to kreni proširivati po cijelom tijelu. Po cijelom tijelu. Ma čak i malo izvan tijela. Kao da cijeli ti sjajiš sa ljutnjom. I sad pojačaj. Pojačaj ljutnju. Još. Još ljutnje. Još viša ljutnja. Kipiš od ljutnje. Dosta ti je svega. Jako si ljut. Još. Ma još više. Još. Stop. Potpuno prozirni. Potpuno prozirni. Pusti sve. Sada se prisjeti jednog trenutka straha. Možeš se prisjetiti nekog trenutka kada te bilo strah i onda osjetiti kakav je to bio osjećaj. Kakav je to bio osjećaj u fizičkom tijelu? Osjeti ga. Gdje osjećaš taj strah? Što se dešava sa tijelom? Kakav mu je oblik? Možda boja, možda okus? Kakav mu je osjećaj? I onda kreni širiti taj strah po cijelom tijelu. Proširi ga po cijelom tijelu, više straha i pojačaj. Još straha, pojačaj taj strah. Još, pojačaj strah. Još više, pojačaj strah. Još. Treseš se od straha, još pojačaj strah, još. Još straha. Stop. Potpuno prozirni. Potpuno prozirni. Sada prisjeti se zaljubljenosti. Kada si zadnji put bio zaljubljen? Prisjeti se toga.
Prisjeti se kakav je to osjećaj. Leptirići u trbuhu, uzbuđenje. Hoće li me poljubiti? I zatim proširi taj osjećaj po cijelom tijelu. Po cijelom tijelu. I pojačaj ga. Još. Još zaljubljenosti. Po cijelom tijelu pojačaj zaljubljenost. Još zaljubljenosti. Još. Još više zaljubljenosti. Cijelo tijelo treperi od zaljubljenosti. Još. Još. Još više zaljubljenosti. Stop. Potpuno prozirni. Potpuno prozirni. Napravi udah i izdah. I otvori oči. Okej. Okay. Ovo je dosta jednostavna vježba. Kao što kažem, možete se s tim igrati i sa djecom. Neka djeca osjete određenu emociju, određenu boju ili određeni oblik i osjetite da ih to potpuno ispunjava. I onda jedan put kad kažete stop, oni trebaju postati potpuno prozirni. Ova vježba ne može potaknuti loše emocije u vama ili nekakve prilike koje će privući te emocije koje vježbate. Zašto? Zato jer ova vježba, vidjet ćete zapravo kada se počnu javljati rezultati. Kada se počnu javljati rezultati, shvatit ćete da vam ova vježba omogućava da vi svjesno upravljate sa svojim emocijama. Okay? Da svjesno savladate svoje emocije. Da shvatite da su one tu kao vaš alat. Kako to počinjete razumijevati, tako ćete vidjeti da zapravo nikad nije niti bila šansa da ova vježba izazove nekakve nelagode u vašem životu. Ono što je jako važno za reći je da ako ne možete osjetiti neku emociju ili ju ne možete pojačati, to nije zato jer nemate tu emociju u sebi. Mi u sebi imamo apsolutno sve emocije. Međutim, neke smo toliko duboko potisnuli iz razloga, ne znam, nije dobro biti ljut. I onda to jako, jako potisnemo i onda kao, joj, ja nisam ljuta ili ja nemam straha jer to nije dobro. I onda smo potisnuli i te stvari iz podsvjesnog i nesvjesnog upravljaju sa nama. Ako ne možete osjetiti neku emociju, to ne znači da ju nemate, nego samo da je duboko potisnuta i da vama upravlja iz vašeg nesvjesnog. Kako to riješiti? Vrlo jednostavno, praksom. Radite ovu vježbu pa svakodnevno. Radite ovu vježbu svakodnevno sa barem tri emocije. Uvijek neka bude jedna strah, jer strah je jedna od osnovnih emocija simpatičkog živčanog sustava, koja onda budi druge emocije. Znači, uvijek neka jedna bude strah i druge dvije kako želite. Mogu biti i pozitivne i negativne. Vidjet ćete zapravo da pozitivne i negativne emocije uistinu, gledajući energetski, ne postoje, već samo postoje one koje su zaglavljene i pretvaraju se u neku močvaru u nama i one koje su protočne. Svaka emocija koja je protočna, koju mi vidimo kao alat, nam koristi. E sad, još malo o ovoj vježbi. Ako ne uspijete reći stop, ako i dalje ostane taj osjećaj, recimo straha ili ljutnje ili zaljubljenosti, tada znači da zapravo si niste dali pojačati emociju do kraja. To je jako važno. Vi morate moći potpuno pojačati emociju da bi ju mogli svjesno zaustaviti. To je jedan trik. Također, ovu vježbu radite u početku na suho. Ajmo to tako nazvati, znači da vi se prisjetite neke emocije i onda ju izazovete u sebi. Sa vremenom, kako postajete sve više i više vični ovoj vježbi, moći ćete to raditi u pravim situacijama. Recimo, partner vas jako naživcira ili djeca i sad osjetite da se diže u vama ljutnja i vi pojačate skroz do kraja, to niko ne mora ni vidjeti, to je samo u vama, pojačate skroz do kraja i stop. I ljutnje više nema
I vi sada možete sagledati situaciju iz jedne jasnoće i onda odlučiti proaktivno, a ne reaktivno, ljutnjom, znači proaktivno odlučiti kako ćete postupiti u toj situaciji. Izuzetno korisno. Kad savladate ovu vježbu, niti jedna emocija vas ne može držati u šaci. I to je jako važno za znati. Eto, dragi naši, došli smo polagano do kraja. Nadam se da vam je ovo bilo korisno, jer htjeli smo vam dati alate koji su dostupni svima. Apsolutno svima, kako bi znali koristiti svoje emocije, kako bi znali izvući korist čak i iz straha i kako bi zapravo mogli sebi dati priliku da reagirate iz jednog mjesta jasnoće u vama, a ne iz mjesta straha u svim životnim situacijama. Time poboljšali i svoje fizičko tijelo i svoje odnose i sveukupno život koji živite. Ostavite nam u komentarima ako imate bilo kakva pitanja i hvala vam svima od srca na sudjelovanju i hvala divnoj ekipi iz Um, Tijelo, Zdravlje koji su me pozvali i organizirali ovo.